Gospodin Dejan Golubić iz Nacionalnih demokrata, vaša minuta, izvolite. Hvala. Nacionalni demokrati su mlada politička stranka, kao što je već ranije rečeno. Naš program je preopširan da bi ga mi ovdje objasnili. Problemi 6. izborne jedinice koje ste postavili pitanje su zapravo isti koji su problemi cijele Hrvatske. To je što recimo autoput Zagreb-Sisak obećan da će biti završen 2009. nikada nije završen. Mnoga poduzeća su na tom području propala kao što su propala na području cijele Hrvatske. Mnogi radnici su izgubili svoje posla kao što gube na području cijele Hrvatske. Naša zračna luka, vidimo sada, i ona propada, a to je samo radi jedne stvari. To je zato što svaki puta na izborima izlazimo i biramo HDZ ili SDP. A mi smo već do sad vidjeli da oni ne znaju voditi ovu zemlju i da oni ne mogu izvući ovu zemlju iz krize. Zato bi ovdje rekao da jedan dio odgovornosti leži na biračima. Jer birači kada izlaze na izbore zaokružuju. Ako zaokruže oni koji su i 21 godinu već do sada vodili, a nisu ih doveli nigdje, to jest doveli su do ruba propasti, onda trebaju vjerojatno promijeniti onoga za koga glasaju. Zato ovu priliku koristimo kako bi pozvali sve birače da glasaju za nove ljude, za mlade ljude, da glasaju za političke stranke koje nisu do sada sjedile u Saboru i da glasaju za ljude koji imaju znanje, iskustvo i snage obračunati se sa kriminalom i korupcijom u ovoj zemlji. Nacionalni demokrati, oprostite, i onda ide druga strana Mislave. Gledamo ovdje kako se van parlamentarne stranke svađaju međusobno, dok HDZ i Kukuriku koalicija nama prodaju političku demagogiju. Oni su nas 21 godinu vodili i oni su nas doveli do propasti u kojoj smo danas. A sada se mi tu svađamo o tome kako i što se događa. Pa gledajte, da su HDZ i Kukuriku koalicija imali iti malo poštenja, smanjili prvo svoje saborske plaće koje su ogromne i sa tim novcima zaposlili ljude koji danas sjede doma i nemaju nikakvog posla niti novca da žive od njega. Zato ja bih zamolio svoje kolege da se prestanu svađati međusobno. Imate ovdje dvije političke stranke koje imaju većinu u Saboru zadnjih 21 godinu i koje vode našu državu. To su naši pravi problem, ne ostalo. Hvala vam lijepo. Jeffrey Kerner je jednom rekao, to jest napisao u Washington Postu, mnoge zemlje imaju mafiju. Hrvatska je jedina zemlja u kojoj mafija ima državu. To stvarno je istina. Znači, borba protiv korupcije treba se obračunati i s onom korupcijom u Saboru i u vladi. Otud kreće cijela naša korupcija. U Hrvatskoj 1% ili čak manje od 1% naših političara, plus oni koji se takozvano nazivaju tajkunima, u zadnjih 21 godinu su ilegalno stekli imovinu cijele države. Njima se lako može dokazati, to jest može se provjeriti kako su oni svoju imovinu stekli i kako su do nje došli. Kada se oduzme ta imovina i kada se s tim novcima se može početi graditi nova Hrvatska. Tako se obračunava s korupcijom. Niže razine, tu nema praktičke korupcije. To jest ona korupcija koja je tu zanemariva. Jer Hrvatska je dovoljno bogata da da svojim građanima i zaposlenicima višu plaću nego što imaju danas. Nitko osim saborskih zastupnika u ovoj državi nije privilegiran. A oni to debelo iskorištavaju i ne pokušavaju pomoći svome narodu. Evo, Kukuriku koalicija danas lako prebacuje krivicu na HDZ, ali nije samo HDZ kriv. Tako smo isto slušali u 11. mjesecu 2003. godine kako HDZ prebacuje krivicu za korupciju na SDP i Kukuriku koaliciju. U prijevodu, to je ista politička stranka, to je ista politička elita. Glas za HDZ je zapravo glas za SDP na ovim izborima, a vrijedi isto tako i obrnuto. Znači, jedni i drugi samo mogu tako prebacivati krivicu na one druge. 2015. godine vjerojatno ćemo samo gledati kako će HDZ prebacivati krivicu na SDP i kada su oni krivi za stanje u državi. Svjetlo gori. Jeste li za legalizaciju istospolnih brakova? Nacionalni demokrati? Ne. Da. Ne. Ne, prostite. Jedino ako uđemo u EU možda nam nametne.